Dobar dan, 18 je sat i počinje Dnevnik N1. Županijski sud u Zagrebu saslušao svjedoke i za sutra odgodio donošenje konačne odluke o zakonitosti štrajka u Croatia Airlinesu koje je najavio sindikat zahtijevajući otvaranje pregovora o novom kolektivnom ugovoru. Evo što još izdvajamo. Dok se čeka da Europska komisija odobri plan restrukturiranja, i dalje upitna sudbina Uljanika. Sindikati poručuju država se mora aktivirati. Zagrebački gradonačelnik tužan jer njegov koalicijski partner ne provodi reforme, nezadovoljan je prijedlogom nove porezne reforme te najavio predstavljanje vlastite. Pozdrav za dom spremni u sivoj zoni pravosuđa. Vlada priprema paket mjera kako bi se nadišle društvene podjele. Ekipa N1 na terenu provjerila kako izgleda radni dan pripadnika Gorske službe spašavanja. Županijski sud u Zagrebu za sutra je odgodio donošenje konačne odluke o zakonitosti štrajka u Croatia Airlinesu. Idemo ispred Županijskog suda gdje je naša reporterka Mirna Brekalo. Mirna, na današnjem četverosatnom ročištu sud je saslušao svjedoke, ali odluku nije donio. Zna li se zašto? Kada su predstavnici sindikata izašli ovdje iz prostorija Županijskog suda u Zagrebu, rekli su kako je to zapravo svjedočenje, odnosno iskazi svjedoka, bili dosta opsežni i iscrpljujući, pa se pretpostavlja da sud želi do kraja razmotriti te iskaze svjedoka. Stoga je izricanje presude najavio za sutra, točno u podne. Podsjetimo, jučer je zapravo sindikat Croatia Airlinesa dobio tu informaciju da ne mogu krenuti u štrajk, odnosno privremenu zabranu, iako još uvijek nije odlučeno je li štrajk nezakonit ili ne. Sutra bi se ta odluka trebala donijeti. Inače, jučer su sindikati optuživali i samog ministra prometa, mora i infrastrukture Olega Butkovića da je utjecao na sud dopisom koje je poslao Croatia Airlines da bi se time nanijela velika šteta samoj kompaniji. Inače, to je bilo jučerašnje obrazloženje suda da se štrajk privremeno obustavlja upravo zbog velike štete koja bi bila nanesena kompaniji. Međutim, sam ministar je rekao kako on nije utjecao na sud, već da je radio ono što treba raditi kao ministar, a to je upozoriti na posljedice eventualnog štrajka. Danas se ta cijela sudska zapravo rasprava, odnosno ročište, nastavilo, a sutra bi trebali dobiti tu konačnu presudu. Kako je izgledao današnji dan, pogledajmo u prilogu. 4 sata trajalo je saslušanje svjedoka na Zagrebačkom županijskom sudu, ali od presude još ništa. Sudsko vijeće imati težak posao, kako ću presudu donijeti ne znam, međutim danas moj dojam je da sam poslije ročišta optimističniji nego što sam bio prije. Sindikati, iako su optimistični, napominju kako će poštovati bilo koju sudsku odluku. Pridržavat ćemo se svih odluka i zakona ove Republike Hrvatske, tako da kako odlučimo da je po zakonu, tako ćemo i napraviti. Uprava Croatia Airlinesa poručuje kako želi problem riješiti dijalogom, a ne na sudu. Svakako se nadamo da bi ta presuda potvrdila i osnažila privremenu mjeru i da bi zapravo ovaj štrajk u vrhuncu sezone na taj način ipak bio spriječen. No i nakon sutrašnje presude pojavila su se različita pravna tumačenja oko toga kada bi štrajk mogao krenuti. Štrajk priječi jedino privremena mjera koja je stupila na snagu trenutkom donošenja. To je bilo jučer i zbog toga štrajk ne može biti održan. Ukoliko ta privremena mjera bude stavljena izvan snage, ona isto također, i to stavljanje izvan snage odmah djeluje, u tom smislu štrajk ponovo može biti najavljen. Ukoliko bi sud proglasio štrajk zakonitim, on bi onda automatski stavio van snage privremenu mjeru i sa štrajkom bi se moglo ići. U drugoj situaciji, ukoliko sud prihvati tužbeni zahtjev i utvrdi da se radi o štrajku koji je nezakonit, onda i dalje ostaje na snazi privremena mjera koja traje dakle do pravomoćnog okončanja postupka. Sindikati Croatia Airlinesa odlučili su se na štrajk nakon što u toj kompaniji niti nakon 20 mjeseci pregovora nije donesen novi kolektivni ugovor i nakon što su sindikati odbili neke pogodnosti koje im je ponudila sadašnja privremena uprava. Mirna Brekalo, N1, Zagreb.
Ako Županijski sud u Zagrebu sutra odluči da je štrajk zakonit, samim time ukinuće se privremena mjera i po pravnom tumačenju odvjetnika sindikata u Croatia Airlines štrajk bi se zapravo mogao najaviti i mogao bi početi već u nedjelju. Vidjet ćemo sutra kakav će biti epilog cijele ove sudske trakavice. Isto tako podsjetimo, iz uprave Croatia Airlinesa pozivaju sindikate da sjednu za zajednički stol u prostorijama uprave Croatia Airlinesa u Buzinu, da pokušaju i dalje pregovarati oko novog kolektivnog ugovora, iako su ti u pregovori zadnjih 20 mjeseci bili neuspješni. Inače, sam ministar Oleg Butković rekao je sindikatima, s obzirom da oni uvijek ističu kako traže novi kolektivni ugovor, odnosno materijalna prava, međutim, javno ne žele reći da traže novu upravu. Sam ministar je rekao, ako je zapravo razlog štrajka nova uprava, da je to ucjena i da se na tako nešto ne bi trebalo pristati. Međutim, činjenica je da Croatia Airlines ima privremenu upravu, da treba dobiti stalnu upravu, a isto tako da tvrtka traži strateškog partnera upravo zbog velikih financijskih problema u kojima se nalazi Croatia Airlines. Mirna, vidjet ćemo kako će sutra biti odluka. Bila je ovo naša reporterka Mirna Brekalo. Osim u Croatiji, problemi ni u Uljaniku i dalje nisu riješeni. IDS-ov Boris Miletić smatra da je pitanje brodogradnje u Hrvatskoj ovisi o tri stvari: upravi, strateškom partneru i hrvatskoj vladi. Govoreći o Uljaniku, Miletić je rekao da je razgovarao s vladom po tom pitanju jer je Uljanik važan za hrvatsko gospodarstvo, a otkrio je hoće li možda rješavanje pitanja Uljanika postati političko pitanje. Kad govorimo što je sve dovelo do ovoga gdje se danas Uljanik nalazi, mislim da ima više elemenata. I ukoliko ćemo pričati o odgovornosti IDS-a, prihvaćam taj razgovor. Dakle, mi se nikad ne uplićemo u rad uprava trgovačkih društava. I biranjem IDS-a vrlo dobro znaju da nikada nismo niti nećemo podržati vladu desnice. Ne vjerujem da će vlada ucjenjivati IDS, ne vjerujem to. Nikad se nismo dali ucijeniti, nećemo se dati niti sada. Rajko Kutlača iz sindikata Istre, Kvarnera i Dalmacije smatra da je uprava odgovorna za poslovanje jer vodi tvrtku, ali da je široka tema zašto je Uljanik danas u problemima. Iako u problemima, Kutlača očekuje da će Uljanik opstati. Očekujemo strateškog partnera da da inicijalnu injekciju brodogradnji kao prvo. Jer govorimo o... Naravno. Ova posudba u svakom slučaju pokazuje ozbiljnost strateškog partnera da uđe u cijeli posao. Ono što nas zanima je opstanak brodogradnje kao takve. Jasno nam je da brodogradnja danas i sutra nije ono što je bila juče i da sigurno tu postoji prostora za razvijati neke druge djelatnosti. Ali te druge djelatnosti moraju biti kompatibilne sa brodogradnjom da bi jedno s drugim moglo živjeti. Ne možemo govoriti o nekim djelatnostima koje su po prirodi stvari suprotstavljene proizvodnji i da to onda može živjeti. Željan Horvat iz Kermas Grupe u Novom Danu govorio je o ulaganju od 12 milijuna eura u Uljanik, rekao je i što strateški partner očekuje od države. Sve slijede jedni pregovori koji će biti iscrpni, teški, komplicirani, ali je, mislim, to je jednostavno jedan izazov koji mi smo spremni preuzeti i koje naše iskustvo i znanje koje smo donijeli iz Brodotrogira, ali iz drugih nekakvih kompanija, će sigurno nam pomoći u realizaciji tog cijelog programa. Ali definitivno će tu vlada i morati jako izaći naprijed. Mislim samo sa suportom. Nakon niza oporbenih kritika na prijedlog reforme poreza na dohodak, premijer Plenković dobio je prvu službenu odbijenicu iz vladajuće koalicije. Milan Bandić, u čijem je saborskom klubu 7 zastupnika, poručuje da prijedlog nije pravedan. Predsjednik stranke Rada i solidarnosti danas rezolutan. Vlada nema njegovu podršku za prijedlog porezne reforme. Ja sam tužan i žalostan. Podupirem vladu i u koaliciji sam sa vladom koja nema hrabrosti, ali bez izmjene stvarnih reformi, radnog zakonodavstva, javne uprave, zdravstva, poticanja proizvodnje, industrijske proizvodnje, sa redistribucijom poreznih stopa i prelijevanjem šupljeg u prazno, zadanog kolača koji se zove nacionalni dohodak, nećemo stići na zelenu granu. Ovakav koncept, i s tim ću završiti, Klub stranke Rada i solidarnosti u Hrvatskom saboru ne može poduprijeti.
Boli ga i što bi grad Zagreb predloženom reformom trebao ostati bez 147 milijuna kuna. Kaže, sedmo je to mijenjanje poreza od 2006. redovito na štetu lokalne samouprave i postavlja konkretan zahtjev. Porez na nekretnine. To očekujem. Da skupimo hrabrost i donesemo. Onaj koji ima više, neka plati više bogati. I zašto ko mačak oko vrele kaše se vrtimo? Čega se mi bojimo? Bogati. Pa bogate treba stimulirati, ali oni trebaju dati više ovoj zajednici. Iz vlade je danas samo suzdržana reakcija pomoćnika ministra financija. U tijeku je javna rasprava, porezna reakcija. Osim toga, sve primjedbe, prijedlozi i mišljenja koalicijskih partnera, gospodarskih subjekata i socijalnih partnera su dobrodošli. Nešto preciznija odbijenica stigla je zato odmah iz HNS-a. HNS smatra da je pravednije uvesti porez na imovinu što uključuje nekretnine, no u ovom trenutku za to ne postoje preduvjeti. Važno je da se porezna reforma kontinuirano provodi, jer rezultat svih tih mjera mora biti bolji standard građana, veće plaće i lakše poslovanje poduzetnika. Još konkretnije, Davor Hujić iz udruge Lipa, jedan od najglasnijih protivnika poreza na nekretnine koji je prošle godine pokušao uvesti Zdravko Marić. Pa porez na nekretnine je izuzetno nepopularan porez. I to smo mi pokazali sa peticijom koju je potpisalo 150 tisuća ljudi. Vjerujem da bi, kad bi se ponovo po tome počelo razgovarati, ponovo bi 150 ili 250 tisuća ljudi reklo da to ne žele. Ono što nama treba je pravo pravca to rasterećenja. Znači, porezi idu dole, da javna potrošnja ide dole. I mislim da bi se i gradonačelnik mogao isto pozabaviti rashodovnu stranu proračuna i vidjeti što tamo može napraviti. Bandić u međuvremenu očekuje razgovor s premijerom o ovoj temi. Do sada, kaže, nije imao prilike. Pa ja mislim da je premijer Plenković izuzetno mudar čovjek i on voli ovu zemlju kao i ja. Obzirom na jednostavnu saborsku matematiku, premijer u razgovorima s Bandićem doista mora biti mudar. Domagoj Novokmet, N1 Zagreb. Iako se započelo s rekonstrukcijom rotora, sve više glasnih protivnika tog prometnog rješenja na ulazu u Zagreb. Prometni stručnjak Željko Marušić ističe kako se struka slaže oko jedne stvari. Područje rotora je prometno preopterećeno i rekonstrukcija će izazvati kontraefekt. Taj cijeli promet, kad se brže progura kroz rotor preko Jadranskog mosta, stvorit će čep na skretanju prema Horvačanskoj, prema Savskoj. Možda će biti problem još veći i onda će se ta gužva nakupljati preko mosta i onda će u jednom trenutku biti cijeli rotor zakrčen. Nakon ovogodišnje proslave Oluje opet je otvorena nikad završena rasprava o pozdravu za dom spremni koje u Hrvatskoj kažnjiva, ali se očito tolerira, koje u pjesmi ili amblemu HOS-a siva zona stvara probleme domaćim sudovima i policiji, a istovremeno otvara priliku za napade na Hrvatsku žestokim izjavama iz Srbije. Na potezu je vlada koja, iako sporo, ipak čini se planira rješenje. Kontroverznim pozdravom Marko Perković Thompson ove godine u Glini nije imao problema. Policija ga nije prekršajno prijavila. Ovdje je jednostavno policija unaprijed zaključila što bi to sud trebao, odnosno što će to sud presuditi, pa se nisu trudili ni podnijeti prijavu. Dakle, imamo jedan pomak prema normalizaciji ne samo ustaškog pozdrava, nego i ustaštvo uopće. Sisačko-moslavačka policija pozvala se na presudu suda u Slunju, koji pozdrav nije vidio kao poticanje na mržnju na temelju nacionalne i vjerske pripadnosti. Budući je pozdrav za dom uz odaziv spremni koristio kao sastavni dio pjesme Bojne Čavoglave, pa je sud istog oslobodio od optužbe. Još se ne zna što će odlučiti sud u Šibeniku nakon prijave za isti poklič na proslavi Oluje još 2016. godine. Presuda može biti drukčija od one u Slunju, jer hrvatski pravni sustav ne koristi presedansko pravo i po ovim pitanjima nema ujednačene sudske prakse. Kad budemo zakonom jasno definirali da je to u našem društvu kažnjivo, tada će policija moći puno lakše postupati. Ovdje postoji jedna siva zona gdje oni mogu to interpretirati na svoj način i to je najgore što se nama može događati. Pa je tako moguće da se pozdrav za dom spremni na zastavi HOS-a vijori iznad državnog vrha na Kninskoj tvrđavi prilikom proslave Oluje. Svako neko govori da je to vezano uz HOS, a da nije vezano uz Drugi svjetski rat, u stvari obmanjuje javnost. Oni koji osnivaju HOS,
oni veličaju nezavisnu državu Hrvatsku u tom trenutku. Oni nikada nisu rekli da je za dom spremni stari hrvatski pozdrav, nego su se ponosili što je ustaški pozdrav. Ponosili su se 10. travnjem, ponosili su se Antom Pavelićem. Prema preporukama Vijeća za suočavanje s posljedicama vladavine nedemokratskih režima, ova Kosova zastava smjela bi se koristiti samo na unaprijed najavljenim komemoracijama. No za sada te preporuke nisu postale zakoni, a Kosove zastave i majice slobodno se ističu. Ok, dobili ste sad mišljenje. Šta sad s time? Niko nema odgovora. Dakle, to sad stoji negdje. Kupilo se vrijeme nekakvih godinu dana, godinu i pol, ali u principu se pokazalo da... Znači, rekao, to se ne radi na taj način. Vlada ipak nešto planira. Za N1 kažu da su preporuke Vijeća detaljno analizirane u nadležnim ministarstvima. Razrađuje se paket mjera i aktivnosti za poticanje međusobnog razumijevanja i razvijanja kulture sjećanja. Cilj mjera je doprinijeti izgradnji suvremenog hrvatskog društva koje će biti spremno nadići društvene podjele. Vlada ovdje ne otkriva mnogo, no kada je za dom spremni u pitanju, Plenkovićev je stav jasan. Za mene taj pozdrav ima predominantno konotacije vezane za NDH i za ustaški režim i stoga mi nije prihvatljiv. No velik broj birača na desnici misle drugčije, a o vladinim mjerama možda ovisi što će na idućem koncertu smjeti obući ili pjevati. Antonio Zavada, N1 Zagreb. Nakon što je jučer otkriveno da je jedan smješteni objekt u Zadru odbio rezervaciju dvojici brazilskih gostiju zbog njihove homoseksualne orijentacije, iz Zagreb Pride-a poručuju da će se obratiti pravobraniteljici za ravnopravnost spolova i podnijeti prekršajnu prijavu protiv vlasnika apartmana zbog kršenja zakona o suzbijanju diskriminacije. U međuvremenu su iz Bookinga, jednog od najvećih svjetskih online sustava za rezerviranje smještaja, poručili da su prekinuli suradnju s netolerantnim iznajmljivačem. Svjetili smo da se polemika najčešće vodi oko toga imali netko pravo odabrati tko će kod njih unajmiti smještaj, večerat i slično. A zakoni Republike Hrvatske po tom pitanju su vrlo jasni. Dakle, diskriminacija u pružanju i pristupu usluga po osnovi spolne orijentacije je protuzakonita. I to je nešto što se nalazi u zakonu o suzbijanju diskriminacije i u zakonu o ravnopravnosti spolova. Tako da će Zagreb Pride i u ovom slučaju također onda i predložiti pravobraniteljici da izda upozorenje preporuku te obavijestiti policiju i podnijeti prekršajnu prijavu zbog povrede članka 25 Zakona o suzbijanju diskriminacije. Turistička sezona u pravilu nosi i pojačanu aktivnost pripadnika Gorske službe spašavanja. Najčešće se angažiraju kada turisti, ne obazirući se na upozorenje, odlutaju tamo gdje baš ne bi smjeli. Da s njima provela je i Matea Dominiković. Halo, je Gorska služba spašavanja, recite. I tako 300 puta od početka turističke sezone na razini cijele Hrvatske. Evo, prije 4 dana jedna njemačka obitelj na području Baških Oštarija, Filipov Kuk, je otišao u jednu kružnu šetnicu i uhvatila ih je noć. I petročlana obitelj i tu su se izgubili su se, imali su lošu rasvjetu. Međutim, jako su dobro postupili, odmah su ostali na tom mjestu kad su shvatili da ne vide više markaciju. Pozvali su 112 i mi smo izašli na teren. HGSS stanica Gospić na Plitvičkim jezerima je u zadnje 2 godine intervenirala 6 puta. Prije 2 godine 3 turistkinje iz Koreje na ovom ovdje mjestu slikale su selfie, nije bilo zaštitne ograde. Jedna je pala, sa sobom je povukla druge 2 i sve 3 završile su u ovom ponoru. It's okay for me because, ja ću gledati prirodu recimo s ovog mjesta, neću ići tamo gdje je opasno. Ima i hrabrijih. Mislim da sam dovoljno hrabra za opasan selfie, ali svakako uvijek pogledam oko sebe prije slikanja. Moram priznati da mi nije baš svejedno, oblio me hladan znoj, što zbog vrućine, što zbog pozicije na kojoj se nalazim. Dakle, ovo je nekakvih 5 metara gore od vrha. Ove 3 turistkinje Koreanke koje su pale, 2 su završile točno ovdje, a 3. je završila još 40 metara dalje i po nju su morali
dolaze ti HGSS-ovci. Svake godine sve veći broj ljudi odlučuje se na izazove i istraživanja u prirodi. Samim time povećava se i broj intervencija. Često puta su to situacije gdje ljudi nespremni, odnosno neadekvatno opremljeni, obućom i odjećom i informiranosti o putu kojim idu izazovu sami nesreću, jer najviše je takvih situacija. Kako kažu, nikada se nisu dogodile dvije identične intervencije. Neke su bile i tragikomične. Jedan turist na Plitvicama prilikom pokušaja fotografiranja pao je niz stijenu i do dolaska HGSS-a pridržavao se za tanku grančicu. Da bi spašatelj uspio prije svega osigurati njega i sebe na toj polici, morao je odlomiti jedan komad grane kojom bi uže prebacio oko malo debljeg stabla, pošto nije mogao do njega dohvatiti. I ovaj ga je ono po ruci opomenuo da, pazi, nemoj to raditi, nalazimo se u nacionalnom parku. I što onda reći na tako nešto, ipak oni su savjesni, ali u toj situaciji njemu se radilo stvarno sekundama o njegovom životu. Volontiranje u HGSS-u svi imaju primarne poslove od kojih ostvaruju prihode. Međutim, svoju pomoć dijele nesebično kad god i gdje god. Kad je to jednostavno krenulo, više ja više ne možu bez toga. Jednostavno, kad dođe poruka, ostavlja se familija, ja imam ženu i djecu, sve se to ostavlja u tom trenutku i ide se na u akciju. Idemo na sve terene. Prošli dan smo bili i na Rabu i u Puli, u potragama i eto, ima nas posvuda. To je neki dio ono u čovjeku koji se probudi, jel, da da neki dio sebe, eto, bezuvjetno, bez ikakvog naplate, bez nekog očekivanja da bi nešto dobio od tog. Jednostavno dobar je osjećaj i je dobra ekipa. Obzirom na sve veći broj posjetitelja Nacionalnog parka Plitvička jezera, danas ih je primjerice bilo 20.000. Možda u budućnosti HGSS ovdje bude prisutan na svakodnevnoj dužnosti zbog što veće razine sigurnosti. Mateja Dominiković, N1, Plitvička jezera. Na Malom Lošinju danas oko podneva srušio se manji avion. Riječ je o talijanskom avionu u kojemu su se nalazile 4 osobe. Nakon spašavanja prevezene su u riječku bolnicu. Međutim, nitko nije u životnoj opasnosti. Zastupnici 5 lijevih slovenskih stranaka kandidirale su Marjana Šarica za mandatara iduće slovenske vlade, čija je stranka osvojila drugo mjesto na parlamentarnim izborima 3. lipnja, koji nisu dali jasnog pobjednika. Šarec za projekt takozvane manjinske projektne vlade ima potporu 43 zastupnika, 3 manje od nadpolovične većine koju čini 46 glasova, a ima i obećanje stranke Ljevica da će podržati njegov izbor prilikom tajnog glasovanja. Definitivnu odluku Ljevica će donijeti do petka. Podsjetimo, Slovenska demokratska stranka bivšeg premijera Janeza Janše pojedinačno naći stranke u parlamentu s 25 zastupnika, nije mogla naći koalicijskog partnera, ne bi li formirala vladu. Njemačka i Španjolska postigle su dogovor o vraćanju pojedinih migranata u Španjolsku. Dogovor stupa na snagu 11. kolovoza, a iz Njemačkog ministarstva unutarnjih poslova ističu kako njemačka vlada za uzvrat Španjolcima nije morala dati nikakav ustupak. Angela Merkel tražila je slične dogovore i sa članicama Europske unije kako bi izbjegla jednostranu odluku o odbijanju migranata na njemačkoj granici. Za sada pregovara sa zemljama na rubu Unije, Grčkom i Italijom, koje nose najveći teret migrantske krize. A američka administracija nastavlja uvoditi carine u visini od 25% na uvezenu kinesku robu, ovoga puta u vrijednosti od 16 milijardi dolara. Naplata počinje 23. kolovoza na proizvode kao što su parni strojevi i nosači velikih konstrukcija, zgrada ili mostova. Nove carine su dodatak ranije uvedenim. Administracija Donalda Trumpa navjerava uvesti carine na kinesku robu u ukupne vrijednosti 200 milijardi dolara. U carinskom ratu dvije najveće svjetske ekonomije Kina je odgovorila jednakim kontramjerama. Visoka predstavnica Europske unije za vanjsku politiku Federica Mogherini rekla je da želi što skorije postizanje sporazuma o slobodnoj trgovini sa Australijom, za što ističe da bi bio primjer u borbi protiv protekcionizma. Ona se u Sidniju sastala sa šeficom australske diplomacije Julie Bishop, s kojom je razgovarala o nizu tema među kojima je i liberalizacija trgovine. Bishop smatra da je postizanje trgovinskog sporazuma s Unijom prioritet za njezinu zemlju. Čelnice su se složile da je ritam pregovora koji su počeli u lipnju za sada zadovoljavajući. Osim toga, Mogherini je pozdravila odluku Australije da pošalje civilne suradnike u misiju Europske unije u Iraku.
Naš cilj je veoma ambiciozan i za obje strane veoma pozitivan trgovinski sporazum, što prije to bolje. Za nas je to način da jasno i očigledno pokažemo da nezavisno od geografske udaljenosti veoma cijenimo partnerstvo sa Australijom, posebno u ovo doba globalne nesigurnosti i nekih tendencija ka protekcionizmu. Broj mrtvih u jakom potresu koji je pogodio indonezijski otok Lombok popao se na 131, a više od 150 tisuća osoba je raseljeno, objavile su vlasti, dok spasilačke ekipe nastavljaju pretraživati ruševine i očekuju nove žrtve. Više od 70 tisuća osoba ostalo je bez domova te spavaju u improviziranim skloništima gdje im nedostaje hrane, pitke vode i lijekova. Pojedini dijelovi otoka su sravnjeni sa zemljom, a vlasti apeliraju na nedostatak medicinskog osoblja. Lokalni stanovnici improviziraju skloništa u blizini cesta ili rižinih polja. Indonezija leži na takozvanom pacifičkom vatrenom prstenu i redovito je pogađaju potresi. Stigli smo do sporta. Pregled je pripremio kolega Antonio Baković. Real Madrid nastavlja s dobrim igrama na International Champions Cupu. Momčad Julena Lopetegija nakon Juventusa pobjedila i Romu. Rezultat je bio 2-1. Austrijelce su se za momčad iz Madrida upisali Marco Asensio i Gareth Bale. Poraz Rome samo je ublažio Strootman pred kraj susreta. Osim utakmice, glavna tema opet su bili hrvatski reprezentativci Mateo Kovačić i Luka Modrić. I dok bi kapetan Hrvatske danas trebao riješiti svoj status u klubu nakon sastanka s predsjednikom Florentinom Perezom, čini se da Matea Kovačića samo milimetri dijele od prelaska u Chelsea. To se može iščitati iz izjave trenera Reala koji već razmišlja o zamjeni za hrvatskog veznjaka. Ništa nije 100% sigurno. Istina je da je Mateo izrazio želju za odlaskom, no ja želim da ostane. Za nas je on važan igrač, pa ćemo vidjeti kako će ova priča završiti. Ako ode, mi ćemo morati naći novo rješenje. Drugi put u 3 tjedna srušen je 17 godina star rekord Gianluigia Buffona za najskupljeg vratara svijeta. Prvo je Liverpool u svoje redove za 72,5 milijuna eura doveo Alisona iz Rome, a danas je taj rekord opet srušio Chelsea, koji je iz Athletic Bilbao doveo Kepu Arrizabalagu. Londonski klub odlučio aktivirati njegovu otkupnu klauzulu od 80 milijuna eura, kada je postalo izvjesno da će njihov dosadašnji prvi vratar Courtois vrlo vjerojatno otići u Real Madrid. Nogometaši Dinama napravili su veliki korak prema play-offu za Ligu prvaka. U prvoj utakmici trećeg pretkola pobijedili su neugodnu kazahstansku Astanu na gostujućem terenu rezultatom 2-0. Strijelci za modre bili su Mario Budimir u 39. i Dani Olmo u 84. minuti utakmice. Upravo je Olmo bio i najbolji igrač susreta, jer je osim pogotka upisao i asistenciju za prvi pogodak. Uzvrat se igra na Maksimiru 14. kolovoza. Nije nam bilo lagano. Pogotovo zbog terena i prilagodbe na taj sam teren. Ta adaptacija u prvom polovremenu je bila dosta teška za nas, nismo se dobro snašli, ali eto, kratko pred prvim polovremenom smo zabili taj gol koji nam je dao mirnoću. Drugo polovreme smo bolje kontrolirali, imali 3-4 dobre prilike zabiti još koji gol, samo nam se jednom posrčilo, ali mogu biti zadovoljan sa rezultatom. Ni 7. put zaredom Borna Ćorić nije uspio upisati pobjedu protiv Marina Čilića. Međugorac se ponovo pokazao prevelikim zalogajem za Ćorića, sladavši ga u drugom kolu ATP turnira u Torontu sa 6-3, 3-6 i 6-1. U prvom setu Čilić je jednom oduzeo servis protivniku, što mu je bilo dovoljno za vodstvo, no u drugom setu Ćorić uzvraća istom mjerom i izjednačava rezultat. Ipak Čilić je u odlučujućem setu podigao razinu svoje igre i nije dopustio mlađem kolegi iz reprezentacije da ga iznenadi. Dva brejka bila su dovoljna za osvajanje seta i pobjedu. U kolu Čilić će igrati protiv boljeg iz meča Query Schwarzman. Tragična vijest potresla je svijet atletike. Svjetski prvak na 400 metara s preponama Kenijac Nikola Bet poginuo je u automobilskoj nesreći. Prema informacijama policije, Bet je automobilom naletio na rupu i počeo se okretati, a nesretni atletičar je poginuo na licu mjesta. Bet je na svjetskom prvenstvu 2015. u Pekingu postao prvi Kenijac koji je osvojio naslov prvaka na 400 metara s preponama, postavivši pritom nacionalni rekord. Antonio Baković, N1. Pogledamo za kraj vremensku prognozu koju je pripremila Ivana Carević. Dobro večer. I danas bez veće promjene, prevladavajuće sunčano i vruće, kako se i dalje nalazimo u polju malo povišenog tlaka, a po visini nad našim krajevima zadržava se topao zrak. Slične vremenske prilike očekuju nas barem do petka. U takvim okolnostima do kraja dana i navečer u gori je moguće još poneki pljusak iza ostalih oblaka dnevnog razvoja, ali te će oborine ubrzo prestati. Tako do jutra prevladavajuće vedro u većini krajeva, samo ponegdje u kotlinama moguća magla ili sunčano.
sumaglica. A nakon njena izdizanja sutra u unutrašnjosti uz slabu naoblaku koja neće kvariti dojem sunčana vremena. Ipak uz poslijepodnevni razvoj oblaka pljuskovi najizgledniji unutrašnjosti Dalmacije te gorskim područjima. Kao i do sada na Jadranu uz malo oblaka, na srednjem i južnom dijelu i potpuno vedro. I sutra na kopnu vjetar većinom slab, na istoku u drugome dijelu dana i umjeren jugoistočni. Duž obale umjeren zapadnjak i jugozapadnjak. A najniže temperature tijekom iduće noći slične kao noćas. Na kopnu uglavnom od 16 do 21, a duž Jadrana i na otocima od 22 do 27 stupnjeva. I sutra vrlo vruće. U većini krajeva između 33 i 37 stupnjeva, jedino u gorju malo niže od toga. U petak prije podne još uglavnom sunčano, ali postupno i sve nestabilnije. Tako su od sredine dana pljuskovi i grmljavina sve vjerojatnije u gorskim i središnjim krajevima, češće u zapadnim predjelima, a mogu biti izraženiji. U noći na subotu na sjevernom dijelu Jadrana zapuhaće jaka bura, osobita podno Velebita, te se tijekom dana očekuje ponekog grmljavinskog pljuska. Pritom se kakav kraći pljusak ne može isključiti niti duž ostatka obale, ali vrlo rijetki. Na kopnu pretežno oblačno uz česte pljuskove, a posvuda temperature zraka u manjem padu. U drugom dijelu vikenda stabilizacija, posvuda pretežno sunčano, ponovno i vruće, a ujutro ponegdje i kratkotrajna magla. Toliko i vidimo se. Čeka nas dakle još jedna vruća i sparna noć. Dnevnik je gotovo, ono je u 22 za vas priprema Marko Perožić. U međuvremenu vijesti potražite na našem portalu n1info.com. Želim vam ugodan nastavak večeri.